Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Vessalatu vessalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uvaženi gosti, dragi vjeroučitelji, assalamu alaikum i dobar dan. U ime organizacionog odbora izražavam dobrodošlicu pokrovitelju prvog kongresa vjeroučitelja islamske vjeronauke u Bosni i Hercegovini, uvaženom Reisul Ulemi doktoru Mustafi Efendiji Cerću. Članu predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodinu Bakiru Izetbegoviću. Predsjedniku Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini gospodinu Safetu Softiću. Članovima diplomatskog kora u Bosni i Hercegovini. Predstavnicima vjerskih zajednica i crkava u Bosni i Hercegovini. Poštovanim muftijama, dekanima, ministrima i glavnim imamima, direktorima i svim prisutnim, a nama veoma dragim gostima, kao i predstavnicima medija. Posebno izražavam dobrodošlicu vjeroučiteljima koji su došli iz Srbije, Sandžaka i Hrvatske, kao i vjeroučiteljima iz cijele Bosne i Hercegovine. Vjeroučitelji su u odgojno-obrazovni sistem Bosne i Hercegovine vraćeni prije 20 godina, kada je vjeronauka ponovno uvedena u javne ustanove osnovnih i srednjih škola, a kasnije u nekim gradovima i predškolske ustanove. Od tada do danas mi vjeroučitelji smo prošli kroz sve faze odrastanja i sazrijevanja i doživjeli smo da nakon 20 godina smognemo snage, odvažnosti i hrabrosti da sami organizujemo prvi kongres vjeroučitelja islamske vjeronauke Bosne i Hercegovine. Vjeroučitelji su se i do sada okupljali u Potočarima 2009. godine, udruživali su se na razne načine, pokretali i realizirali razne projekte u svojim školama, sarađivali sa svojim kolegama imamima, školovali se, stručno se usavršavali i promovirali istinske ljudske vrijednosti. Zato prvi kongres vjeroučitelja islamske vjeronauke ima težinu, jer je to znak naše zrelosti i logičan slijed razvoja vjeroučitelja kao korisnih članova društva. On je trebao prvenstveno nama, vjeroučiteljima, kako bi sagledali svoju istinsku snagu i sposobnost i kako bi mogli da nastavimo sa stručnim usavršavanjem i jačim i čvršćim uvezivanjem. Mi to nismo mogli sami. Na kongres smo pozvali i naše goste. Među njima su oni koji su nas školovali i pripremali za ovaj časni poziv, naši profesori. Zatim smo pozvali muftije koji su uložili veoma veliki napor i trud i koji su dali nemjerljiv doprinos stabilnosti vjeronauke u školama širom Bosne i Hercegovine. Tu su i predstavnici ministarstava obrazovanja koji su nadležni za odgojno-obrazovni rad u čijoj nadležnosti je vjeronauka. Naravno, tu su i dragi prijatelji koji su prepoznali važnost i značaj vjeronauke i sve ove godine nas podržavali, pomagali i bodrili kada je bilo teško. U ime organizacionog odbora i u ime svih vjeroučitelja ja im se iskreno zahvaljujem što su danas odvojili svoje slobodno vrijeme i odazvali se na naš poziv kako bismo danas zajedno otvorili jedno novo poglavlje koje će ispisivati vjeroučitelji. Molim Boga dragog da ih nagradi višestruko, jer njihov trud i zalaganje se vidi danas ovdje na ovom impozantnom skupu. Zahvaljujem i svim vjeroučiteljima na ovako velikom odzivu. Ovo je naš dan i ponosni smo na naše rezultate. Svima vama želim ugodan boravak na prvom kongresu vjeroučitelja islamske vjeronauke i uspjehe u budućem radu.